Nije tajna da je održavanje reda u dječjoj sobi izazov za baš svakog roditelja. Danas ćemo vam pokazati kako sami možete napraviti ladicu koja će poslužiti za igru, ali i za odlaganje igračaka. Roditelji stalno pokušavaju smisliti nova rješenja koja će im pomoći u održavanju reda u dječjoj sobi. Danas ćemo vam pokazati kako sami možete napraviti prostor za odlaganje igračaka. Ključ jednostavnog održavanja dječje sobe u tome da prostor za odlaganje bude na dohvat ruke djeci kako bi oni sami mogli spremiti igračke. Ladica koju možete smjestiti ispod kreveta praktično je rješenje kako za djecu, tako i za roditelje. Sve potrebno za izradu ove ladice pronašli smo u Bauhausu, a trebat će nam dvije daske dugačke 120 cm, dvije daske koje ćemo skratiti na 56 cm, daska 120 puta 60 cm, ručkice, kotačići, ubodna pila, aku bušilica, aku odvijač, metar, ravnalo, vijci, ukrasna slova, kutnici, tepih, škare, brusni papir. Za početak ćemo odrediti mjesta na kojima kutnicima spajamo prednju i stražnju dasku. Stavljamo ručkice, a potom i kotačiće. Režemo bočne strane, obje daske na dužinu od 56 cm. Postavit ćemo tepih i izrezati višak. Još nam preostaje zalijepiti slova i ladica je spremna. Ako vam se sviđa ova ladica, pratite nas na društvenim mrežama i doznajte kako je možete osvojiti. Ako je pak želite napraviti sami, posjetite nas na portalu InDesign.hr i ondje pronađite detaljne upute.